Pozdravljam kulturno-umjetničko društvo iz Velikog Trojstva, naš Čazmatrans koji sa našim kulturno-umjetničkom udrugom surađuje. I malo donira, ali još bi mogli više. A još više. Mari, to ti tak je. Naš mali prst od ruka. Evo također pozdravljam djelatnika komunalnog, našeg velečastog u našoj župi i ujedno i rektora svetišta i naravno svoje domaćine, Račance. Svima vam želim ugodnu večer, da odradimo ovo danas, što su došli krstiti mošt u vino, da nam više ne radi probleme, da nam ne kvrlji u trbuhu. Evo i zahvaljujem se na lijepoj priredbi kulturno-umjetničkog društva Veliko Trojstvo. Također pozdravljam i našu, budemo rekli babu, tako ona veli babu Branku. I još na kraju naše domaće medije. Evo i zahvaljujemo evo što nas uvijek prate, evo što su i danas tu s nama, naša euforija. I želim vam ugodnu večer. I da ne ide niko trijezan. Pa dobro, to nikad nismo mislili, pa ni ne pevo opet. Hvala pozdraviti evo tu sve moje članove velike i male kulturno-umjetničke udruge Ivan Vitez Trnski, sve roditelje, rodbinu, sve drage uzvanike, komunalne djelatnice i djelatnike, prijatelje iz KUD-a Veliko Trojstvo, prijatelje iz Čazmatransa, općinske djelatnike na čelu sa načelnikom gospodina Željka Bišćana također pozdravljam i kako velim ove naše cure iz općine, ja velim naše cure, makar ima i baba, ali nema veze, da. Naš Dario isto također zaslužuje veliki pozdrav. I ostao mi je šećer na kraju, crkvena i svjetovna vlast iz Nove Rače. U našoj župi je, moram konstatirati, jednu žalosnu vijest, jako malo krštenja koja su tak vesela kao ovo krštenje. A u Bibliji ćemo više puta naći da je govor o vinu uglavnom u radosnom kontekstu. Dakle, vino razveseljuje srce čovječe. Ja neću reći odite doma svi pijani, ali veseli odite svakako. I s druge strane znamo da je pak najtužnija rečenica u Svetom pismu kada je Isusu bilo rečeno u Kani Galilejskoj da vina nemaju, a ovdje nadam se da ga nikada neće nestati. Kad nestane ovog svjetovnoga, uvijek ima misnoga. Još jednom zahvaljujem svima na svemu onome dobro i lijepome što činite za našu župu, našu općinu. Drago mi je da sam ovdje. Malo me, moram priznati, strah biskupa, jer obično kad biskup dođe, župnik padne u drugi plan, a ako nije dobar, može ga i premjestiti. Tako da ja se još jednom zahvaljujem svima i idem sjesti biti dobar da još mogu dugo s vama biti. Milane,
ko zna, jel se bolje poslije vidli ili ne daj Bog po grabama i autima mu pospavali. Zato vam želim da vam ova noć bude što toplija, ak neko zaglibi do putu doma, nekom u grabici bude fino i suho. Ej, moj bajraka, i ponesi rakiju, neka čaše treće, pa nek vježba žutačka poteče. Kako ti biti? Pijani kum. Oni moraju isto kao i ti. No, ministranti, dajte nam onda kupičku, potočite, jer mene već stiropor ide iz mene. On ima svoje. Slušam. Jel ti znaš si ti došao danas ovom? Pa znam, presvetli biskupe. A šta? Da bi bil kum današnjemu moštu. Da bi bil kum današnjemu moštu. Ali... A kaj vi idete? Oni... Ajde, vidite li ima, pazite da druga pusti. Ajde, polako, dečki, dolje, polako. Treba hitno krstiti. Sad ne znaš, jesi vidio onu maglu jutros? Koju maglu? Maglu jutros, to je sva magla koju si mi u životu prodao. Bil kum današnjemu moštu, ili tak? Tak je. Njega su dovukli. Dobro, sad nemoj sad u detalje. Da. Ti si, kume, ovako, mogu bi reći, svjestan svojih grijeha, tako? Jesam. Dobro, kume, sad ćemo vidjeti. Daj ti meni reci, kume, da li si ti uvijek pošteno popio punu čašu kad su ti napočili? Je, popio je. Evo, potvrđujem. Vidim. Ja sam se već ispovjedio. Čekaj, gdje si ispovjedio? A ja sam se Pa u ispovjedio. stepu, sad smo bili. A ja i potvrdu. Kakvu potvrdu? Pa da sam se Od ispovjedio. koga? Idem ja. Čekaj, ja, pored živoga biskupa, ti kažeš da imaš potvrdu ići. Ima. Čekajte, presvetli Joj, moram si... Idem ja po sokaku, prođem kraj Farofa, župnik na Martini. I ode u step. Nema ga, ja odem u step. Nema one, kako se zove? Da. Valentina. Da. Nema Valentina, ja odem u općinu. Tam je Martina, nema problema. Dođem ja u općinu, veli Martina, da prošlo uredovno vrijeme radi sam do 5 sati. Pa ne bomo do ponoći. Pa čekajte. Dobro, aj sad, daj. Ali je načelnik kupio novi kompjuter i ima onaj GPT, umjetnu inteligenciju. Tebe je umjetna inteligencija. Do ponoće ne bomo može ispovjedat. Pa daj šut ti sad, kuma. Nema šuti. Ja sam sjeo i ja sam sjeo. Dobro. Jo, to je nešto. I to je nešto radilo tam i... Kume, to ti, čekaj da ja skratim. To ti ne vredi apsolutno ništa. Pa ne, pa napisalo je, bez grijeha. Ti ovdje pred svjedocima moraš ispovijediti svoje grijehe. Baš mora. Kume, jesi ti pošteno platio svaku turu pića kad su ti natočili? Jesam, ako nisam ja, gle, ove kume su... Mi smo mi uvijek platimo. A daj ti meni reci, kume, daj ti meni reci, ti kad si u sitne sate dolazio doma ovako lijepo mjesečina si. Došao ono jutro. Ti si sve svoje bračne dužnosti lijepo obavio. Župnice, stani malo. Upalim ja ujutro dajca. Dobro. Da. Natrpam kume na prikoličku. Dobro. I odvezem ih u vinograd. Dobro. I onda aj velim, prvi red, drugi red, treći red i tako. Dobro. Ajmo dolje. Onda nadesno krug i gore. I onda Uze tog silnog intelektualnog napora ja odem i legnem si. Dobro. A moram se odmoriti malo. Dobro. I ja dok se probudim, to one su gotove već. Ja više neću.
I to vam ovak ide. Ulice ugrla naša, rasvijetli, razveseli pamet našu. No dođi k nama duh tvoj, budi dobre volje, kako kod kuće tako i u klijeti, kako u lagu tako i u glavi. I ako si svoje daj nam danas I sutra i ne otpusti nas od punoga peharca i ne uvedi nas u prazan podrum, oslobodi nas od vinske žeđi i od svakega zla koje bi našem želucu naškoditi moglo. Joj, visoko. Amen. Si pozabila kaj pišem svetom vinskom pismu, ko se drži pipe, ne boji se gripe. Amen. Sad bomo prije samih krstitkov, ja bom u čast svetoga Martina za sebe prizval oproštenje mojih grijeha, ak se tu i tam koji zalomili. Ispovjedam se svim vinskim svecima da sam tokom godinice furt zbegaval vodu piti i da sam dosti puti bil drven od pijače. Držal sam se zapovedi svetoga vinskog zakonika koliko god je to bilo u mojoj moći. Na svoju veliku žalost po koji put sam i omanuli vezda pokorno kajavam svoje grijehe. Duboko se pokoravam i obećavam da bom nastal biti čestit i dobar vinovjernik, kak to nalažu vinski sveci. V to ime nek mi bu na pomoć puna vinska kupica. Amen. Take kume. Sad idemo na onaj najvažniji čin. Daj malo. No, bude za sve, kažu i ovi da imaju malo. Imamo i mi malo. Jeste spremni? Joj, meni. Da bomo zbavili ovo krštenje. Aj, mira dajte. Možete. Ja te krstim u vino u ime onoga koji te proizveo ime Maknut ćemo tebe vode da od tebe sve zlo ode, da budeš boljega teka i da od tebe nema boljega lijeka. Evo ti malo soli, Da ne boli. od tebe glava nikad ne boli. I evo ti malo papra, da svaka riječ od tebe bude slatka. Amen. Tak je, još ga čvrsto drži. Kuma čvrsto ga drži. Čvrsto ga drži. A čvrsto govorim, kako se sino drži. Sad, joj mene. A? Joj mene. Bumo sad zmolili vinske litanije u čast svetoga Martina, nek nam buna pomoći. I sad je on novo mlado vino. Nek vam bude i meni skupa s vami na tek i nek se vidimo i dogodine u sreći i zdravlju i veselju. Živjeli! Živjeli!